Idemo na trbušnjaci. Taj jedan core dio je prevažan u cijelom treningu, treniranju cijelog tijela. Trbušnjaci dosta, trbušnjaci sudjeluju u vježbama za sve ostale više skupine u popriličnoj mjeri. Nekima više, nekima manje, ali sudjeluju stalno, konstantno. I oni su, što se tiče vizualnog jednog dijela, u bodybuildingu prevažni i ja sam ih trenirao jako i stimulirao od samog početka bez dodatnih težina. Što želim reći? Želim reći da sam dosta to pojednostavio. Radio sam podizanje nogu, gdje radi dosta donji dio trbuha i nekakvih kontrakcija na podu ili na kosoj klupi gdje više radi gornji dio trbuha. Morate znati da vježbe za bočne trbušne nisu baš previše potrebne za ljude koji žele imati uzak struk i za one kojima je to, taj jedan vizualni dio jako važan. Za one kojima to nije važno, oni će ih raditi jer bočni trbušni sudjeluju u razno raznim pokretima kod ostalih sportova, borilačkim sportovima, u tenisu i tako dalje. I oni su tu od velike važnosti, međutim u bodybuildingu i u samom jednom dijelu je bitno koliko je širok struk. Njih se radi, što se mene tiče, tek kad su sve masne zalihe u tijelu maknute sa ovog tu dijela trbuha gdje vam je koža tanka i onda tek radite malo da popravite taj dojam sa nekakvim sukanjima, sa štapom ili vježbama, znači za taj bočni dio trbuha. Ovdje je kontrakcija čak puno važnija nego na ostalim mišićnim partijama. Zašto? Zato što sa snažnim kontrakcijama trbušnih mišića, bilo u vježbama podizanje nogu, bilo u vježbama na podu ili na mašini poput ove, je važno jer dobit ćete velike, duboke trbušnjake koji će biti vidljivi sa 10, 20, 30, 50 metara, nebitno. Nije važno napraviti veliki broj ponavljanja, nego dovoljno broj ponavljanja, a to je u ovom slučaju nekih 15 do 20 je jedan optimalan broj ponavljanja za trbu. Neki rade čak i samo 10 ponavljanja, nema veze. Uglavnom, više nije bolje. Ono što je najbolje jest kontrakcija, gdje ćete se vi umoriti za 15 ponavljanja kao da ste radili sa utegom od 50 kila, a niste zapravo koristili uopće dodatnu težinu. Međutim, neki od nas imaju ipak jače mišiće trbušne nego drugi i oni će morati koristiti nekakvu ploču koju će staviti na prsa ili nekakav uteg, bilo će raditi sa silom neke kontrakcije pa će stavljati dodatni uteg. Ja ne smatram optimalnim da se mora staviti uteg, ali viđao sam ljude koji imaju razvijene mišiće, a da rade isključivo sa utezom. Trbuh i vježbe jednako kontrola pokreta. Kod podizanja nogu nije najvažnija stvar nabiti, odnosno podići noge što većom brzinom, kao da udarate loptu, nego imati kontrolu pokreta. I na kraju, naravno, napraviti kontrakciju. Isto tako, kod nekakvih krančeva, podizanja gornjeg dijela tijela, nije važno samo da se vi podignete. Ne, važno je napraviti kontrakciju, da se dižete od početka, znači od početka pokreta do kraja pokreta, da se dižete isključivo trbuhom. I ta kontrakcija, taj stisak mišića mora biti najsnažniji u gornjem dijelu pokreta. Lagano zadržavanje i kontrola opet unazad. Znači kontrola to je... Kontrola i kontrakcija jednako je super trbušnjacka. U zadnje vrijeme sam malo zanemario raditi vježbe za trbuh. Iz nekog razloga što nisu
nisu pripreme neke sad jako blizu, nije natjecanje blizu. Ja mogu svoje trbušnjake dotjerati u red u relativno kratkom periodu, naravno koliko pazim što jedem, ali počeli su problemi u leđima, u gornjem dijelu leđa. I sasvim slučajno, uslijed mjeseci problema sa donjim dijelom leđa i vježbama koje radim na pola ili ih ne mogu raditi itd. sam iz čiste zanimacije malo dodao par serija trbuha svaki drugi dan i otkrio da me leđa baš više ne bole. Ili me bole minimalno. Znači, taj jedan balans između erektora, znači donjeg dijela leđa i trbuha je nekakva osnova treniranja cijelog tijela i svih mišića koje niko ne smije zanemariti. Nekakva uvriježena ona misao da se trbušnjaci rade u kuhinji nije baš 100% točno. Trbušnjaci se itekako rade u teretani, s tim da se u kuhinji reducira masno tkivo i onda ti trbušnjaci koji su izgrađeni u teretani dođu do izražaja.